Sve je počelo suradnjom s mladim ljudima iz udruge Istramet. Jer su ipak oni stručni i sigurno od nas što se tiče meteoprognoza. Nama je meteoprognoza, pogotovo u zimskim uvjetima, od velike važnosti kako bi mogli organizirati naše intervencije tijekom zimske službe. Pa je duž Istarskog Ipsilona postavljeno 15 meteoroloških stanica. Mjere najosnovniji parametri, to su temperatura zraka, relativna vlažnost, tlak zraka, smjer i brzinu vjetra te količinu kiše. I te stanice šalju svakih 5 minuta podatke na Istramet, gdje se ti podaci obrađuju i pomoću posebnih logičkih uvjeta, pomoću te logike, ti se podaci mogu se dobiti podaci o da li kolnik sklizak, da li mokar kolnik, da li ima poledice, da li ima pojave magle i sl. Svi će se podaci o vremenskim uvjetima koristiti i u aplikaciji za pametne telefone, kroz koju ćemo moći obavijestiti korisnike o trenutnom stanju, da li je riječ o radovima, zastojima, prometnim nezgodama, pa čak o meteo uvjetima u tom trenutku kao i o prognozama. To su podaci koji oni prethodno analiziraju, obrade i nakon toga će ju nama proslijediti na našoj bazi podataka. Korisnici će na aplikaciji imati mogućnost i SOS poziva. Na posebnoj će karti biti označene i istarske znamenitosti, a namjerava se na aplikaciju ugraditi i navigacijski sustav. Vjerujemo da koncem ljeta, to jest 9. i 10. mjesec, bi mogli izaći u javnosti prema našim korisnicima i naravno besplatno ponuditi tu uslugu. Za korisnike će biti besplatna, no bi na isto će stajati oko 20.000 eura.